ćemo, dakle, tu su dvije stvari. Prva je pomoći ćemo Ukrajini dalje vojno. Mi smo donijeli niz odluka koji smo im pomogli, za razliku od mnogih, o tome ne govorimo previše, ali smo pomogli. Pomoći ćemo dodatno, pomoći ćemo sa helikopterima, da i tu nema nekakvih dilema. A što se tiče sudjelovanja u takozvanom EUMAM-u, Europska unija vojna pomoć misija, dakle misija vojne pomoći Ukrajini, vlada će usvojiti prijedlog, uputit ćemo u Hrvatski sabor, pa nek da čujemo ko su ti koji su protiv toga. Ako ćete... Dakle, ako neko pomaže Ukrajini, a mi je pomažemo već skoro sada 9 mjeseci na sve moguće načine, uključujući vojne, ako neko vidi nešto sporno, da naši instruktori, ne znam, odu u Poljsku i Njemačku, pa budu oni koji će obučavati ukrajinsku vojsku, ili da jedan mali broj ukrajinskih vojnika dođe za vrlo specifične aktivnosti koje su, by the way, nisu ih predložili političari, nisu ih predložili nekakvi ljudi koji nemaju veze sa tom temom, nego su prijedlozi iz sustava Hrvatske vojske, dakle prijedlozi glavnog stožera oružanih snaga, i da oni dođu ovdje na trening, ja u tome ne vidim problem. Mislim da je to konzistentno sa svime što radimo, mi ćemo to ustrajati. Pa ako ima ljudi u saboru koji će biti protiv toga, opet ćemo znati ko je gdje i ko je ko. Meni, da pače, meni je drago da imamo tu raspravu.